Leva prva, Špiranec druga, Vjetar minus 0-3 i Sabović treća. Odmah će slijediti druga skupina, visina 0,76, razmak je 8,25 na ovim preparama za kadetkinje. Tako da ćemo pričekati drugu skupinu. Kuglu bacaju Čepo, Stipić, Modrić, Brmin, Milas, Ljubenko, Vaser, Pijaca, Šuma, Kanzulović, Žeželica, Dolić, Vrkić i Jan Ferina. Ovdje sa 17.88, sva trojica s kadetskog prvenstva su ovdje, Ferina, Vrkić i Radolović, Avram, Farmer i Medulin. A u visu skaču Jercek, Đuretić, Matić, Grudić, Zec, Valkotić, Martinović, Horvat, Stetić, Križić, Čilić, Saborić, Promicinac, Brusić, Ferlan, Trlan, Ružić, Sikri, Zanki, Babić, Sušac, Škaron, Nejašmić, Nižić i Barbarić. Druga skupina, Vjetar ponovo malo u prsa, može biti koliko hoće, ali evo recimo da je plus 2,3 u leđa. Rezultate bi se prizali, ali za može biti na rekorde bi bio prejak Vjetar, ovako kada je u prsa. 15.38, vidjet ćemo da li će još biti kakve korekcije. Ramić prva, Polić druga, Čadonić treća, Čava istotku za Katrin Karlova, Čadonić, Tomić, evo tu su sada rezultati. 15.38, službeno sada vodi Luna Ramić, Dinamo Zrinjevac. Vidjet ćemo sada sljedeću skupinu. U ovoj skupini je prvakinja kadetske Hrvatske Josipa Krišanin, koja je tada istrčala 15.78. Skoku dalj. 16.15. Eva Sušac, 16.12, 7 bodova za Kupo, Patricija Kvarić. Gulama za Dinamo Zrinjevac, Andrija Ljubojevića Kvarić. Ide nam odmah i druga skupina, 100 prepone kadeti. Ide
14.66, vjetar i dalje u prsa, ali malo se ipak boju iz drugi, 16.02, to je onaj mlađe kadeljski rekorder na 80-15, Pajić treći, Prka četvrti, evo, pamtimo ovom dvojicu, Trka Kup i Vulama je evo spojio Kupu i ekipno, 10 bodova, Kup 286, i ekipne, evo za sada smo sve rezultate pročitali, dalje pratite stranice HASA, 6-3-4 u skoku u dalj, to je još uvijek Klovar Lukarić za Kvarner, 8-3-4, Gabriela koji ima 5-54, a Plejić 2-7 skače. Carev, Kućanski, Pijačan, Zulović i Jelavić iz Dinama, Agrama, Slavona, Kadete, Vis za Kadetinje na 130. Pronađen je jedan mobitel u kolu. Petra Peruško, Medulin i Franka Boruna, Agram. Hrvatske, a prvakinja Hrvatska 21, to su 4 djevojke ispod 1.40. Jana Blažeka za Međimurje je 380. Saša Belčić da se javi ovdje kod razglasa, Saša Belčić, Karlovac.